Andersson Fabrijeva bolest, skraćeno Fabrijeva bolest, nasljedni je poremećaj koja je posljedica nakupljanja određene vrste masti u tjelesnim stanicama, a uzrokovana je mutacijom GLA gena. Javlja se u djetinjstvu i to nakupljanje može uzrokovati znakove i simptome bolesti koje utječu na mnoge dijelove tijela. Karakteristične značajke Fabrijeve bolesti uključuju epizode boli, posebno u rukama i u nogama, nakupine malih tamno-crvenih mrlja na koži zvanih angiokeratomi, smanjenu sposobnost znojenja, zamućenost ili prugice u prednjem dijelu oka, probleme s gastrointestinalnim sustavom, zujanje ušima i gubitak sluha. Osim navedenih fizičkih izazova koji mogu značajno utjecati na svakodnevni život i kvalitetu života oboljele osobe, oboljeli se također suočavaju s nizom psiholoških i socijalnih aspekata svoje bolesti. Socijalni izazovi uključuju otežano obavljanje svakodnevnih aktivnosti poput posla ili škole, te društvenih aktivnosti zbog fizičkih ili emocionalnih simptoma bolesti. Osobe s Fabrijevom bolesti mogu se osjećati ograničenima u svom životu, što može utjecati na njihovu kvalitetu života i dovesti do osjećaja bespomoćnosti i besmisla. Navedeni fizički i socijalni izazovi ove bolesti dakako mogu dovesti do različitih psiholoških simptoma, kao što su kognitivne smetnje, umor, emocionalne teškoće poput pojačane razine anksioznosti, depresivnosti, osjećaja usamljenosti, izoliranosti i nedostatka razumijevanja od strane drugih, kao i frustraciju i otežano nošenje sa kroničnom boli. Simptomi bolesti često su nepredvidljivi te se javljaju u nepravilnim intervalima, što kod velikog broja oboljelih dovodi do pojačane anksioznosti. Ono što je također poseban izazov kod Fabrijeve bolesti, kao i drugih određenih rijetkih bolesti, je njena nevidljivost. Osoba može fizički izgledati zdravo, dok zapravo trpi cijeli niz izazovnih simptoma bolesti. Iz tog razloga osobe s Fabrijevom bolesti često osjećaju da ih drugi zapravo ne razumiju zbog rijetkosti njihovog stanja, što uopće, što u stručnoj populaciji, da se mogu suočiti s predrasudama, stigmatizacijom i nedostatkom podrške i razumijevanja. Istraživanja pokazuju kako su teškoće mentalnog zdravlja, kao i mentalni poremećaj, izrazito česti u populaciji oboljelih od Fabrijeve bolesti, pri čemu se najviše javljaju depresivni poremećaji. Neka istraživanja su pronašla kako je učestalost depresije kod oboljelih od Fabrijeve bolesti čak 46% veća u općoj populaciji, što je veoma značajan postotak. Mentalno zdravlje je apstraktnije i neopipljivo, pa ga zato ponekad ne primjećujemo i ne smatramo validnim i važnim. Ako smo mi mentalno dobro i ako imamo strategije suočavanja sa stresom, veća je vjerojatnost da ćemo se bolje nositi sa izazovima koje nosi rijetka dijagnoza, od prihvaćanja bolesti, aktivnog nošenja sa našom bolesti, eventualnim progresijama bolesti, pregledima, tretmanu i sl. Suprotno tome, teškoće mentalnog zdravlja kod osoba koje imaju fizičku bolest mogu biti posebno opasne, jer ako smo mi depresivni, nemamo apetita, snage i volje ustati iz kreveta, nemamo volje za životom, manja je vjerojatnost da ćemo se kvalitetno i adekvatno zapravo skrbiti o sebi i o svojoj bolesti, podlaziti na tretmane i preglede koji su nam potrebni, što dovodi do potencijalne progresije bolesti, ugroze našeg zdravlja, a ponekad i života. To treba imati na umu svi mi obili oboljeli, članovi obitelji, oboljele osobe, njegovatelji, ali i stručnjaci. Iz svega toga možemo zaključiti kako je važno da osobe s Fabrijevom bolesti imaju pristup adekvatnoj psihološkoj podršci kako bi se uspješno suočili sa izazovima i poboljšali svoju kvalitetu života. Traženje pomoći nije slabost, već je odraz snage, uvida te otvara nove mogućnosti. Psihološka pomoć od strane Hrvatskog saveza za rijetke bolesti je besplatna. Niste sami, koliko god vam se to nekad čini.